imat ćete priliku postaviti pitanje ukoliko imate bilo kakvo pitanje. Okolnosti vezane za donosa. To je važno da će se kraja mjeseca staviti u funkciju DNA lapa. Veljače 2020. godine u Bogdanovcima. Zahvaljujem se ravnatelju profesoru Hobatu i svim djelatnicima zavoda u provedenom procesu identifikacije. Izražavam sućut obitelji i zahvaljujem se sestri Dragici i sinu Mladenu na osnovu predanju svoje uzorke i na osnovu tih uzoraka utvrdili smo da se radi o Tomislavu Miliću, što su oni danas i potvrdili. Ono što želim još naglasiti da je ovdje na zavodu još 9 posmrtnih ostataka civilnih žrtava Domovinskog rata koje su ekshumirane i do kraja ovog mjeseca ćemo provesti identifikaciju. Jednako tako imamo u Osijeku i to ćemo sljedeći tjedan sa obiteljima provesti identifikaciju ukupno 6 osoba od kojih su 2 hrvatska branitelja i 4 civilne. Sutra biti ukopan memorijalnom grobu u aleji hrvatskih branitelja Vukovara. Želim izdvojiti ovdje i napore koje činimo u suradnji s Medicinskim fakultetom i zavodom da smo proteklih 2 godine odlukom vlade u iznosu od 5 milijuna kuna uredili novi DNA laboratorij koji ćemo također do kraja ovog mjeseca staviti u punu funkciju. Dakle, uz napore koje čini Medicinski fakultet i zavod u usavršavanju i osposobljavanju stručnog kadra, instalirat ćemo najsuvremeniju laboratorijsku opremu pomoću koje ćemo moći provesti identifikaciju i onih posmrtnih ostataka koji do sada sa postojećim opremom nisu bili mogućnosti. Jedan konkretan podatak i informaciju koja nam može pomoći u pogledu pronalaska nestalih osoba. Zdravan, dakle ovdje se radi o političkoj odluci. Ponovit ću i u ovoj prigodi da mi imamo u posjedu dokumente iz kojih je jasno vidljivo što su postrojbe takozvane bivše Jugoslavenske narodne armije činile na području Vukovara nakon privremene okupacije 18. studenog 1991. godine, što su činili u pogledu ekshumacija iz primarnih grobnica posmrtnih ostataka i tko je to činio. Dakle, mi imamo sve te podatke i upravo na tom tragu tražimo da nam daju informaciju gdje su završili posmrtni ostaci koji su ekshumirani bilo sa ulica grada Vukovara, bilo iz primarnih grobnica gdje su bili privremeno sahranjeni.